Gospodine Đuro, pamtite li ikad ovakve cijene plavog dizela? Ne, nikada. Komentar je to Đure Babajića, našeg dugogodišnjeg poljoprivrednika iz Kanjiže. Ratari sa oko 60 hektara zemljišta, a cijene goriva koje su ovih dana otišle u nebo nikako proizvođačima ne idu na ruku. Situacija nije ni malo ugodna. Ovako tešku godinu, ja mislim, da niko ne pamti. Cijene se formiraju iz dana u dan i kuće nas to sve dovesti, to niko, ja mislim, da ne zna. Cijena plavog dizela je trenutno ta koja je. A ona je 8 kuna i 4 lipe. Bez intervencije vladajućih od jučer, ona bi išla i na 8 kuna i 81 lipu. Donedavno je cijena bila 6,5 kuna. Stoga i nisu začudili redovi na benzinskim postajama. Po plavi dizel uputio se i veliki broj poljoprivrednika. Na nekim od njih ovo goriva ključnog za poljoprivrednu mehanizaciju je i ponestalo. Cijene goriva su bile očekivane, pa smo se mi uspjeli i ranije pripremiti. Stvorili smo neke, ajmo reći, zalihe da odradimo proljetnu sjetvu, a u daljem nastavku ćemo vidjeti vjerojatno po današnjim cijenama. Kalkulacija je sljedeća. Rezervar je 400 litara. Ovo trenutno poskupljenje znači cirka 600 kuna samo na jednom rezervaru. Da uzmete u pripremi taj rezervar, možda dva dana da izdrži, u nekim težim uvjetima tipa podrivanja, jedan dan. Tako je rezervar njihovog traktora s dosadašnjih oko 2600 kuna poskupio na 3200. Veliki je to udarac na poljoprivrednike. Osjetit će se to i u nadolazećoj sjetvi, a koja je pred vratima. Babajići su sjetveni plan pripremili. U proljetnoj sjetvi povećali su površine pod pšenicom za 50%. Odlučili su se i za sjetvu soje. Troškovi su se povećali abnormalno i to jako je teško pratiti. Ali eto, u korekciju s ocem riješili smo većinu, 90% svih materijalnih stvari što će nam trebati jesenas. I promijenilo se sve, ide se sa manjom gnojidbom, 10% ćemo smanjiti gnojidbu. Gnojidbu kukuruze smo prepolovili, sijemo samo za svoje potrebe jer je jako velik ulog u kukuruze i teško je pratiti bez ulaganja, je nemoguće ostvariti prinos, a prinos će vjerojatno odrediti profitabilnost godine. Mnogi od poljoprivrednika sada zasigurno kalkuliraju što sijati, koliko gnojiva baciti. Bez njega ipak dobrog prinosa niti nema. A iako su otkupne ratarske cijene još od prošle godine bile zadovoljavajuće, teško je predviđati budućnost. Hoće li se kao takve i zadržati? Opet upitno je kako će i sve roditi. Džabe i cijena i svega ako nema kila. Tako da se moramo uzdati Božju volju, nadat se sve najbolje, mi svoje moramo dati, nešto smo malo iskalkulirali, nešto smo malo korigirali, ali ne možete puno to, jer ako ne date, ne možete se ničemu ni nadati. Cijene će vjerojatno rasti, tak se najavljuje, ima i nude se otkupi u zelenom već za pšenicu, ali najviše mi sami određujemo našu profitabilnost tim koliko ćemo uložiti u sjetvu, jer bez gnojiva nema ni prinosa, ove godine će prinos odlučiti sve, a i padavine. Naravno, godina mora biti se poklopiti da budu oborine u pravo vrijeme. Uz gnojivo, plavi dizel, sjeme i zaštitna sredstva poskupjela je i mehanizacija. Cijene su nerijetko vrtoglave. Gume su nevjerojatno ošle gore. Na primjer, gume nove za traktor su prošlogodišnja cijena bila 40.000 kuna, sad vjerojatno i prelazi 60. Održavanje ulja, maziva, remenje isto skupo, ali moramo pratiti, inače nema ništa. Poljoprivredna proizvodnja sa sobom uvijek je nosila visoke troškove, inpute i ulaganja, no sada su ona veća nego ikada. Ipak, kako vidimo po Babajićima, poljoprivrednici će sijati unatoč teškoj situaciji, a na nama svima, od običnih građana do institucija, je da im pomognemo, jer ako nam poljoprivreda neće biti strateška grana, budućnost nam nije svjetla.